Poštovani državni tajniče, drago mi je da ste na koncu u ime predlagača kao iskusan čovjek shvatili da se radi o političkoj odluci i da ste izbjegli uvlačenje Hrvatske vojske u vrlo neugodne situacije sa demokratskog motrišta i isto tako o kojoj se opasnosti radi za sve naše obitelji, za naše birače i u konačnici za cijelo hrvatsko društvo. Nadam se da zbog ovakvog vašeg stajališta nećete imati posljedice od strane neprosječenog apsolutista Andreja Plenkovića koji je očito zakuhao sve ovo što smo ova dva dana svjedočili. Hvala lijepo. Gospodin Hrga. Pa ne znam koje bi to posljedice trebao imati za iznesenu istinu. A istina je takva, ponavljam, da se u tim verbalnim akrobacijama izgubilo bit današnje rasprave i da se je pokušalo cijelo vrijeme odvući raspravu u nekom drugom pravcu i prikazati nešto što nije. A ono što ponavljamo cijeli dan i što je i ministar ponavljao i niz zastupnica i zastupnika, ja ću još jedanput, ukoliko Hrvatski sabor donese odluku da se sukladno zaključcima samita u Washingtonu iz srpnja mjeseca ove godine u aktivnost u Wiesbaden u Njemačkoj pošalje dvoje naših časnika, da će oni biti u Njemačkoj i da ne mogu nikuda od tamo ako ovaj sabor ne odluči drugačije. Hvala. I gospodin Troskot. Dragi gledatelji, hvaljen Isus, Bog Isus Krist, put istini život. Evo još jedan video od gospodina profesora doktora Josipa Jurčevića, povjesničar, jel, čovjek stvarno vrlo pametan, vidi se, tečno govori, znate, i vidi se da je visoko obrazovan, ima životnog iskustva i sve, i spominje, vidite, razne opasnosti i za nas, za naše obitelji, i ne samo to, nego i za imovinu i sve, znate, ali naravno, ljudski život su najbitniji, jel, što se tiče zemlje, najbitniji je Bog, Bog je stvoritelj iznad svega, onda ljudi dole, jel, Bog je stvorio ljude, znači ljudski životi. Bitnije, vidite, stvarno, svijet je uzburkan, vode se ratovi, nekim dijelima svijeta, teški ratovi, pogotovo je težak Rusija, Ukrajina. Jako težak, naravno, rat je već puno žrtava odneseno, civila, vojske i strašno, znate, evo danas, recimo Hrvatska, i da je neka veća zemlja, Hrvatska mala zemlja i ne mora vas niko napasti, kako se kaže, pješadijski, nego može vas bombardirati iz daleka i sravniti sa zemljom pola države i usudit ću se reći i sve znate. Pa jeste danas 21. stoljeća, moderna vremena, moderne tehnologije, moderna oružja, artiljerijska oružja i svaka druga. Evo. I znate, možete stradati i stradati sve, ali eto, volja će Bog pomoći, znate. Treba ga moliti Boga, iskreno se pokajati za grijehe i staviti Boga na prvo mjesto i ne moramo se na ništa bojati. Ja te pomoz Bože da ne bude opasnosti nikakvi. A vidjet ćemo što nosi bliža i dalja budućnost, ali koliko ja vidim nije dobro. Sad mi neki, recimo evo i ja i sigurnosti svog doma komentiramo. Nismo ni svjesni točno kako je nekim dijelovima svijeta gdje su ti veliki ratovi, ali zamislite da se sad u tome da ste u toj blizini ne bi bako sjedili za kompjuterom kao i ja, jel svi mi ležali ga u televiziju i uživali, znate. To je tako, je toliko. Pozdrav.